No, napadnuti krajevi, sela i gradovi diljem naše domovine junački su odolijevali, posebice grad Vukovar, koji je herojski mjesecima se branio. Sjećamo se istih dana izvješća iz tog herojskog grada, kao i glasa novinara Glavaševića, koji je bio svijetla iskra nade u velikoj tami ratnih zbivanja. Sjećamo se i mladog Francuza, Jean-Michela Nicoliera, koji je nakon jedne televizijske reportaže o stradanjima u Hrvatskoj odlučio doći tamo, a svojoj mami je rekao: želim pomoći tim ljudima, oni me trebaju. Došao je vlakom u Zagrebu u srpnju 1921. i pridružio se hrvatskim obrambenim snagama, a imao je tek 25 godina. Dragovoljno je pošao braniti Vukovar, u kojem je 9. studenog bio ranjen, te nakon pada grada bio odveden s ostalim ranjenicima i bolesnicima na Ovčaru, gdje u noći 21. studenog bio i pokoljen. Jedan od sedmorice preživjeli svjedoči da ga je četnik, Spaso je Štuka zvani, ubio metkom, a onda je žepa izvadio 20 franaka iz njegovog džepa. U kratkom intervjuu par dana prije smrti izjavio je on francuskom reporteru: znao sam da će biti teško, ali nisam mislio da će biti tako strašno, osobito za civile. Došao sam kao dobrovoljac u Vukovar, kaže on, to je bio moj izbor i u dobru i u zlu. Ma strašna ispovijed, strašna iskreno priznanje, došao nam je pomoći, došao biti s nama i u dobru i u zlu. Hvala ti, dični viteze i branitelji Vukovara, što se 1991. bio s nama i u dobru i u zlu. Svojom odlukom doći u Hrvatsku, koja je tih godina proživljavala pravu kalvariju, očitovao si milosrdno srce Samarijanca, koje tadašnji politički krugovi Evrope, nažalost, nisu pokazali. Ovih dana čitamo kako imaju u našoj domovini među nama neki koji ne shvaćaju ulogu Šimuna Cirenca u istom procesu, pa našega dobrovoljca iz Francuske ubrajaju među plaćenike. Ponižavajući, dragi Mišele, za tebe, a i za zemlju koju si volio i za nju život položio. Iako oni znaju što čine i zašto tako zbore, oprosti im, dragi Jean-Michele, zbog svih onih s kojima se borio za slobodu zemlje Hrvatske, koji su toliko volio da si u njoj i život ostavio.